sad je najgore optužiti samo Livaju, jel? Znači, sad ćemo njega staviti i on je taj. Sigurno da je problem on bio, jer je radio tako neka ponašanja koja nisu adekvatna jednom reprezentativcu, to moramo isto reći. Znači, kroz sve ovo navijanje, kako ja barem gledam ovako, kroz sve ovo navijanje, kroz sve ove izjava koje su davane, sigurno da je on tu samo pripomogao da se desi ovo. Meni je žao sigurno da Livaja kao igrač ili kao jedan od boljih igrača u HNL-u koji je to pokazao kroz niz ovih utakmica, u biti ako ćemo, držao je njih, on, pogotovo ono na početku, svaki gol, svaki ovaj, i jedan igrač ozbiljan koji sigurno i Dalić prepoznao i htio ga u reprezentaciji.